vidjeli smo jučer nacrte izvješća vezano za Jadroliniju koji je usmjeren direktno protiv predsjednika uprave Sopte. Evo kako vi na to gledate i uopće na to što je iscurilo izvješće na takav način, to je dio izvješća. Izvješće kao predsjednik odbora za pomorstvo, promet, infrastrukturu još nisam dobio. Znači, pročitao sam u medijima isto kao i vi. Ja vam ovdje mogu reći sa ove govornice i kao predsjednik odbora, kad dobijemo službena izvješća, neću licitirati s nijednim imenom. Tragedija se dogodila, tri čovjeka su smrtno stradala, tri obitelji su zavijene u crnu. To mora dobiti i pravosudni epilog, to mora dobiti i politički epilog. Ali kad bude sve završeno, kad provedu se sve istrage, tu je i DORH uključen, kad dobijemo sva izvješća, znači i na koalicijskom sastanku, ali i kao predsjednik odbora ćemo tražiti odgovornost ljudi koji su krivi za smrt tri mornara. I mogu ovdje reći da je ljetos, još dok Sabor nije počeo zasjedati, opozicija požurila sazvati tematsku sjednicu odbora i pričat u praznom. Nismo imali ništa. Ja vam sad kažem, kad bude sva istraga završena, ja ću sazvat kao predsjednik odbora i kao, na kraju krajeva, predstavnik vladajuće koalicije, tematsku sjednicu odbora da vidimo tko je kriv, tko će odgovarati, rekao sam, i sudski, a i politički. Ne zanimaju me imena i neću licitirati ovdje sa imenima sada. Nismo ništa službeno dobili, ali neko mora odgovarati. Pa ne mogu komentirati, nemojte se ljutiti, ali neću komentirati izvješće koje ne znam je li je točno, je li je to pravo izvješće. Ja ga nisam dobio kao predsjednik odbora, nisam ga dobio, niti na mail, niti bilo gdje drugo. Koalicije, jeste li pitali svoje koalicijske partnere, imaju li se na njoj u tom izvješću i je li ono... A kad je to jučer, to je jučer izašlo popodne, ali tako? Kad bi pitali bilo koga? Znači, apsolutno, ali sam sad rekao, naravno da će se pričati i na koalicijskom sastanku kad dođu sva izvješća. Ovdje se radi o smrti tri mornara. To mora imati i pravosudni epilog i politički epilog. Ali kad bude sva istraga završena, sad nagađati ili citirati sa bilo čijim imenom, ja ne želim. Ne želim prljati nikoga dok nismo sigurni tko je odgovoran. Netko je odgovoran sigurno. Da nije neko odgovoran, ne bi se to dogodilo. Prema tome, čekajmo rezultate istrage. Kad budu rezultati istrage, znači, evo ja vam kažem kao predsjednik odbora, sazvaću tematsku sjednicu na osnovu tih izvješća i pozvaću novinare da slobodno budu tamo da prate tu sjednicu. Prvo vi kažete niste dobili izvješće, nije ga još niko službeno dobio, to je dakle dio nacrt izvješća, ali neobično što su mediji to dobili prije nego što izvješće uopće gotovo. Pa evo i sad se u sabornici raspravlja gospodin Turudić, isto što do mene kad mediji iscuri nešto što ne bi trebalo iscuriti u medije. Ja to ne znam kako su mediji to dobili, tko je dobio, da li je to pravo izvješće, kad sam mogu nagađati. Prema tome neću nagađati ništa, sačekat ćemo službeno da dođe. Oni su rekli do nove godine da bi trebale sve istrage biti gotove, sačekajmo, kad dobijemo to sve, onda ćemo napraviti tematsku sjednicu i tražiti odgovornost ljudi koji su, a mislim da će to tražiti DORH i te institucije koje to rade, koje su zadužene za to. Ali, kažete politički epilog, na što mislite kako politički epilog bi ova priča trebala dobiti? Pa politički epilog onaj koji je kriv, ako je došao po politici, mora biti smijenjen s toga mjesta, o kome se god radilo. Ako je netko kriv, ako je propust bio u bilo kome, nema tu govora, tri čovjeka su stradala, tri mornara su izgubili život, tri obitelji su zavijene u crno. Prema tome, neko mora odgovarati za to.